Evo, predsjedniče, može još jedno pitanje. Imate li kao vrhovni... Još kratko jedno pitanje. Imate li kao vrhovni zapovjednik informaciju što se događa u pozadini opremanja vojne višekatnice na zagrebačkom Črnomercu? Potpisuje li se i dalje aneksi na ugovore o gradnji nebodera čija je cijena davno otišla u nebo? To ne mogu, taj neboder je davno planiran. Natječaj je proveden za vrijeme ministra Krstičevića. Neboder je otvoren prije godinu dana na otvaranju na koje ja nisam htio ići. To je bilo u izbornoj kampanji, baš negdje u ovo doba, ovo vrijeme godišnja. Išao je Andrej Plenković, ja nisam htio doći jer sam znao, znao sam da neboder u stvari uopće nema, nije imao ni uporabnu dozvolu. Ili su već bili ovi problemi, ali to je samo neboder, ajde. Mislim, nadam se da će vlada naći načina da to riješi, jer ti troškovi, takozvani vantroškovički troškovi ili stavke, su zaista preveliki. Normalno je da troškovi na kraju budu malo veći. Ovo zaista iskače iz svih okvira, ali to je običan neboder. Zašto su tamo gradili neboder? Pored one bajtice na ugu Selske i Svetog Duha i Ilice, gdje sam odrastao i čekao trame 15 godina, ne, to je moj kvart. Ne znam, ja tamo ne bih gradio neboder, to je još pitanje za kulturu i estetiku. A što se tiče Brodova, to je malo zbiljnija stvar, jer taj projekt je započet i zaista započet, stvarno započet u vrijeme moje vlade. To je projekt ministra Kotromanovića i mene. Započelo se, onda je dosta dugo trebalo da se porine i zaplovi prvi brod, Omiš, dakle obalni patrolni brod, vrlo kvalitetan proizvod, izvrstan proizvod, koji je u okviru cijene, dobili smo puno. U međuvremenu su neki troškovi narasli, to je činjenica. Ali ovo sad malo traje već predugo, zato što još uvijek čekamo na porinuće drugog i trećeg broda, to trebalo bi davno biti toga. Po drugom ne mogu, dakle, daću tu benefit sumnje ministru da zna svoj posao i da je i oprezan, ali i djelatan i efikasan. Jer nije dovoljno biti samo oprezan i uskraćivati potpis, moraš naći rješenje. Dakle, rješenje je da Hrvatska konačno ima 5 brodova, ne samo jedan, i da te brodove pokušamo nekome ponuditi kao vrhunski proizvod, a oni to jesu. Ja sam prošle godine išao u državni posjet susjedne Crne Gori na brod u Miš. Da ga vide u Tito i Kotoru, ne da ih pokorimo, nego da vide proizvod, dakle. Ali tu treba delati, kako bi rekli neki. Ne? Imate još neko pitanje? Premijer je danas govorio o padu interesa građana za cijepljenje. Kaže da će, ako se ovako nastavi, da ćemo teško do 50%. Vi ste sudjelovali u kampanji također kao i članovi vlade. Treba li nastaviti se dalje nekakva kampanja ili je to pase? Pa ne ide na silu. Ne ide na silu. Ljudi sad vide da, da su na jedan način zaštićeniji imunitetom, a to nije krdo, to je još uvijek paradarni, mislim, malo na silu. Dakle, to je sitno i gledaju, kalkuliraju, boje se, plaše se, oportunisti su, nije zabranjeno biti oportunist, niti ja smatram da sam junačina time što sam primio 2 doze cjepiva. Primili su ih mnogi, a neki neće. Međutim, njima će biti kompliciran život jer će ih gledat kao izopćenike diljem svijeta Europske unije i u pokretu nesvrstanih. Dakle, teže će im biti živjeti. Dakle, cijepite se pa makar iz praktičnih razloga. Pa da, zato što živite, mislim, ono, dulje nego ikad u prosjeku, ali i dalje ograničeno. Dakle, život će vam biti jadan. To mi je jedan prijatelj pitao neki dan koji se ne želi cijepiti, ono, zašto nam život čine tako miserable, je rekao, gledaj, šta ti ja kažem, mislim, ja ne donosim propise. Ono, gledaj pa zaključi. Dakle, bit će... Moj sin je išao sad preko nekoliko granica, na istok, to je procedura, Bože sačuvaj, evo, tako je. On je doduše prebolio bolest. Evo da se vratim još samo kratko na neboder, znate li možda je li ministar Banožić u zadnje vrijeme potpisao i jedan aneks? Ne znam, zato što nisam s njim o tome razgovarao, on bi mi to vjerojatno rekao da jeste. Ali kako da kažem? Ne mogu vam reći da nisam nadležan. S druge strane, to je hrvatska borbena moć i sposobnost, za što sam odgovoran. Jer, kako da kažem, mislim, u slučaju nekakve nevolje, ne možemo se braniti kloferima i partvišima. Dakle,
To je sve dio nečega što nam glavu čuva, obolu čuva, imovinu čuva. I ja navijam za to, tim više što sam to započeo ozbiljno. Dakle, nije to samo bila lijepa priča kao tu nam Sveti Rok nekad, pa probiješ tri grote i počeo se graditi tunel. Mi smo zaista brodove, sam bio i na izgradnji školjke kao premijeru. To je trebalo već biti gotovo. To je ipak samo pet brodova, svaki vrijedi manje, košto je manje od 100 milijuna kuna. Znate, nije to, mislim, to je užasno malo u odnosu na borbene zrakoplove. To je jako mala vrijednost i to je Hrvatsko brodogradilište koje sad naravno ima privatnog vlasnika i želi tu sa Vladom istrgovati što je moguće više i mislim da je već bilo vrijeme da se nađe neko rješenje. Ja sam shvatio, odnosno nisam shvatio, znao sam i računao sam da ćemo ta sljedeća dva broda od ukupno pet, dakle prvi plus ta dva, vidjeti na hrvatskim valovima već ove jeseni, ali pari da nećemo. Ok, hvala. Hvala.